Govori vam vaša diva, davno to bijaše. Pričalo se da sam najljepša u rami. Danas moja ljepota živi u vama, sestrice moje i kršna braćo. U vašim očima zrcale se još vode i livade moje mladosti. Dišem s vama miris vrana, čujem vašu pjesmu, čas prkosnu, čas tužnu. Hvala vam što ste došli u Vran planinu i pohodili svoju divu. Tako bih voljela da vam moja priča pomogne da okrilatite ljubavlju, da zagrlite život i braću svoju i sestre, svoj život, svoju djecu i ovu svoju zemlju. Ovo je moja priča. Moji roditelji, Luka i Luca, izmolili su me kod Boga kao dar. Ja sam i odrasla kao dar. Kad sam prvi puta mogla razumjeti što nam je frater pripovjedao na zidinama spaljene Gospine crkve u Rami, o ljubavi Isu Krstovoj, njemu časti dika, u moju dušu se nastanilo nešto što me pratilo kamo god bih išla. Kad bih čuvala ovce, kad bih tjerala zahumski ječam u mlin na Rami, kad bih pjevušila s prijateljicama na bunaru. To nešto dublje od osjećaja, čarobnije od glasa, ljepše od glazbe, govorilo mi je: diva, ti si voljena, diva, ti si slobodna. Bilo je ugodno živjeti s tim glasom u sebi. Ponekad bih mu prigovorila. Rekla bih, kako to da sam slobodna, a sve je moje poniženo. Glas bi nadjačao. S glasom i ja sam jačala. Postajala sam sve ljepša. Postajala sam sve snažnija živjeti ljubav i slobodu istovremeno, kako nas Isu Krst uči, njemu čast i dika. Moje su me prijateljice držale malo čudnom zbog ovog unutarnjeg razgovora koji sam im povjerila. A sve se ovo razriješilo naglo. Susrela sam zlo u liku Tahirbega. On me ubio jer sam cvala cvijetom koji nije mogao gledati živa. Pričat ću vam kako se zbilo. Još u doba moje bake svaka Ramkinja sanjala je udati se u obitelj Kopčića. Bili su plemići, imali i svoj grb s crveno-bijelim šahovskim poljima, a preko njih ptica kobac. Onda se odjednom sve promijenilo. Njihov djed je bio pohlepan, pa je negdje u tuđini pomogao turskoj vojsci da pobjedi kršćane. Za uzvrat dobio je od sultana čudnu nagradu. Sve je trebalo njemu pripasti što objaši na konju za jedan dan. Obilazio je u galopu čitav dan Duvanjsko polje, ali kad se vraćao u Ramu nadomak Kopčića, srušio se mrtav i on i njegov konj. Svi kršćani su se čudili i tugovali što se ova plemićka obitelj zbog imetka i sile odrekla svoje duše. Udaljila se od Isu Krsta, njemu čast i dika. Njihov brat Matija, koji je u ime obitelji trgovao s Dubrovčanima, kad je čuo da su mu braća pogazila Isu Krstovo ime,
čast mu i dika, umro je od tuge u Dubrovniku. Eno mu i danas groba u klaustru male braće u Dubrovniku. Tako je moj ubojica rastao u blizini pogažene ljepote, u strahu od pitanja i s prezirom prema sjećanju. A mogao je, kao naš kum Arslanaga iz Varvare, koji me kao svoje dijete pazio i čuvao, i na drugi način pročitati Isu Krstovu poruku njemu čast i dika, da je svatko voljen, da je ljubav jača od svačije smrti, da sve što ljubav rađa postaje dio neba. No, moj ubojica je stid zamijenio bahatošću, pokajanje novim zlima, radost u vladanju mrtvim stvarima. A ja sam bila živa i lijepa, ja sam napunila ramu radošću, ali on je htio nešto što ja nisam. I kad me ubio, ništa nije dotakao od onoga što ja jesam. Ležim ovdje stoljećima u Vran planini, slobodna nedodirljivom slobodom i voljena ljubavlju što preporađa. Eto, to je moja priča, draga moja braćo i sestrice. Moja priča miriše dušom moga naroda, a zna je i nebo. Jer kako bijaše onda, tako i sada i navik vridi. Zlo u mraku ima oči, na svjetlu oslijepi. Kad odeš s moga groba, upali životom koje svjetlo da ljubav progleda. Voli vas vaša diva, volim vas dušom svih naših mučenika, volim vas ljepotom svih naših svjedoka ljubavi i slobode. Neka vas vazda snaži ljubav Gospodinova, njemu čast i dika po sve vike vikova.